Cijenjeni gosti, dragi prijatelji, dobra večer, dobro nam došli. Vrijednost jednog društva i civilizacije mjeri se prema poštivanju koje pokazuju prema najslabijim svojim članovima. Riječ su Svete Stolice i Pape Franje. Večeras po 18. put organiziraju skup te su postali punoljetni za Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Okupili su se članovi udruge, predstavnici vjerske zajednice, gradske i županijske vlasti, predstavnici institucija i fonda, udruga, medija i glazbenika da dostojno obilježimo ovaj dan. Iza njih je 18 godina aktivnog rada na podizanju svijesti i mjera za trajno poboljšanje položaja osoba s invaliditetom te izjednačavanje njihovih prava i mogućnosti. Ne možemo reći da je diskriminacija nad osobama s invaliditetom iskorijenjena. Ona i dalje postoji u najvažnijim segmentima, kao što su diskriminacija po osnovu nastanka invaliditeta, pristupačnost, obrazovanja, zapošljavanja i zdravstva, naročito na federalnoj i državnoj razini Franka. Pa da se čovjek malo zamisli. Današnje druženje, kao što to biva po katoličkom običaju, započelo je svetom misom koja je služena u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije. Imali smo sreću, evo da nam se odazove i fra Branimir Musa, koji je i utemeljio ovu udrugu i u samom početku dao Božji blagoslov. Pa hvala Bogu na svijetlim primjerima može društva. Može jedan pjesak za fra Branu. On je ovdje s nama. Drago mi je da smo večeras zajedno. I neka Bog blagoslovi naše zajedništvo i neka blagoslovi ono što ćemo blagovati. Ali večerašnja večer će brzo proći. Sutra je novi dan, novi izazovi, ali isto tako i nove obaveze. Nikad ne smijemo zaboraviti u životu što moramo činiti. Biti dobri i biti kruh za druge. Nećemo mi Božić slaviti jedan dan. I Svetog Nikolu jedan dan. Božić treba slaviti svaki dan i svaki dan slaviti Uskrs. Draga djeco, lijepo je biti dijete. I zavidim vam što nisam dijete. Ali Isus kaže, ako ne budete kao djeca, nećete ući u kraljestvo Božje. Mora nam srce biti čisto, priprosto, jednostavno. Evo, dragi prijatelji, okupili smo se da proslavimo 18 godina ove udruge. Učinimo sve da udruga živi i da ima pristan, primjeren život. Nemojmo biti sebični, samo gledati što je oko nas, i što je samo ono što pripada nama, gledajmo malo šire. Ako budemo tako radili, siguran sam da će nam biti svima bolje. Znate koliko orao živi? Obično 30 godina. A onda, kljun mu zadeblja, panđe mu zadebljaju, i onda tuče kamen da mu kljun otpadne, da ponovno naraste da bi mogao loviti. A kažu da najbolje leti prema suncu. I zato se kaže u Svetom pismu, obnavljamo se mladost kao u orla. I mi obnovimo ono dobro u sebi. I letimo i putujemo prema suncu. Još se ne zna kako laste dolaze s juga. Pretpostavljaju da lete po zrakama sunca. I mi smo upućeni za velike stvari i nastavimo to činiti. Govora i govorancija ste čuli i slušali. I ja sam govorio u crkvi, možda i predugo, ali nemojte mi zamjeriti. Inače, mene bije glas da dugo propovjedam i dugo govorim. Pa evo, još jedan put svima ugodna i blagoslovljena ova večer, sretna i blagoslovljena budućnost, puno strpljivosti, puno nade i vjere u Boga. Sa upisanim radom
i obećati da ćemo Zoru i vaše nakane u ostvarivanju vaših prava poduprijeti. Podupiremo naravno, ja osobno podupirem i ove prosjede u ostvarivanju vaših prava, da se vaša prava izjednače sa braniteljskim pravima, a koliko me Zora informirala, ovi sve braniteljske udruge dale su potpori Zori, kad su u pitanju vaša prava, ova egzistencijalna i novčana i svaka druga prava koja trebate ostvariti kao svi drugi normalni demokratskim sustavima i državama. Evo, na kraju, one koje neću vidjeti, čestitam Božić svima i ove božićne blagdane, svako vam dobro i živjeti. Kao prvo, drago mi vas je ovdje vidjeti sve, evo, nakon 18 godina, svjedok sam svega ovoga što ste učinili i što je Zora i sa ovom udrugom učinila. Uistinu to je nešto vrijedno što je teško ocijeniti u par riječi, ali uistinu je puno uradila u ostvarenju vaših prava. Ja ne sjećam sami početak sam bio od kad sam ove udruga osnovala. Ovo su djeca bila, mala djeca bila, sad su bili odrasli ljudi, i, ali vrijeme stvarno brzo ide i neumoljive. Šta reći, želim svima zahvaliti koji su dali doprinos da se status ljudi koji imaju problema sa zdravljima, ali mi na ovim najnižim razinama smo trudili se, mi smo prvi trenuci bili i učinili smo, pomagali smo koliko je se moglo, čuli ste od Zore, ova prava se ostvaruju na najvišim razinama i pošto znamo svi da živimo u državi koja nije baš uređena po ničijoj mjeri, pa ni po mjeri vas sa ovim problemima. Ali evo, nadamo se, zahvaljujući ljudima kao što je Zora i svima vama, i doće i poboljšavaju se i ta prava, ja se nadam da će iz godine u godinu to biti sve uređenije i da bi na neki način olakšali svima vama i vama koji izravno imate problema i svakako roditeljima i onima koji skrbe o ovoj populaciji. I ja želim uistinu i dalje uspjeha u vašem radu, a mi ćemo svakako za institucija lokalnih, županijskih, svakako i dalje podupirati rad udruge, jer jednostavno to moramo. I šta vam drugo? Evo, Zora je puno toga rekla, ali ja još jednom vam mogu zaželiti puno sreće u daljem životu i radu. I evo, pošto se ovo primiče ovim blagdansko vrijeme, a ako se možda i neki vidi, u nekim ćemo se vidjeti, želim vam svima sretan i blagoslovljen na dolazeći Božić i sretnu i uspješnu novu godinu. Živjeli, hvala. Ako želiš usrećiti nekoga kome želiš puno toga dobroga, učini to danas. Super. Za života, brate, za života. Ako želiš darovati cvijet, daruj ga danas s ljubavlju, za života, brate, za života. Želiš li reći volim te svojim ukućanima, prijatelju, bliskom ili dalekom, reci to za života. Nemoj čekati umiranje dragih osoba da im očituješ dobrotu i da osjete tvoju ljubav. Za života, brate, za života to učini. Bićeš jako sretan, naučiš li dijeliti sreću svima koje poznaješ. Za života, umjesto da posjećuješ groblja, umjesto da puniš grobove cvijećem, ispuni srca ljubavlju. Za života, brate, za života. Za života, brate. Za života. Molim pjesak jedan za Franku, a naravno, ko je napisao? Ana Marije Rabate. Molim jedan pjesak za Ana Mariju koja je to lijepo ovo napisala. Jutro sretno.
rekla naša mama, djeco, bude valjana, jer će kad se spustiti noć, Sveti Nikola ka nama doći. Sveti Nikola, doći vam samo. Mi to već odavno znamo. Mamu, tato, slušati, drago Boga, moliti. Sveti Nikola, bijele brade, donesi nam čokolade. Dečkima lopce, a curcama lutkice. Hvala lijepa, Moniki. I Sveti Nikolica nekako dolepšao do nas. I kaže, ajde vi pitajte Petu Zoru koliko ona ima članova. Kaže Peta Zora, 45. E, ostavio Sveti Nikola, 40 prebjednih medijaka samo za vas. Pa bi vas molila da dođete u svoje medijake i naravno ih sačuvajte do Božja.